Vrijeme je da svi zajedno ustanemo i pozdravimo najljepšu himnu na svijetu. S nama je ministar znanosti i obrazovanja, gospodin Radovan Fuchs. Dame i gospodo, dobrodošli i od 115. godina Zvijezdica. Molim, ugasite vaše mobilne uređaje, jer film samo što nije krenuo. Industrija 4.0. Projekt vrijedan 15,5 milijuna eura financira se iz dva europska fonda, dok dio troškova snosi Zagrebačka županija. Dukovi učenici vole raditi i puno im je lakše kad uče kroz rad, a ne kroz teoriju. Recimo do sad morao sam već zamisliti si robot. Sad se ne treba zamisliti, evo imaju stvarno i mogu učiti od. To je onaj odgovor da naši mladi ljudi budu spremni za tržište rada koje nas očekuje ne samo u budućnosti, nego i već danas. Ono čega smo savršeno svjesni i župan Kožić i ja, da ovakvi jedni projekti koji nas stavljaju u tehnološkom smislu uz bok apsolutno najrazvijenijim državama ne samo Europe nego svijeta, ne bi nikada bio moguć bez ovako snažne, ovako jake podrške Vlade Republike Hrvatske, bez onoga impulsa, bez financijskih sredstava bez kojih se ne može realizirati nešto toliko vrijedno, toliko poželjno i što vas čini upravo različitim od ostalih gradova. A čija je planirana vrijednost 15,5 milijuna eura? Također zajedno pripremamo i gradnju novih škola u sklopu nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Koristim ovu priliku da osobno zahvalim predsjedniku Vlade Republike Hrvatske, Andreju Plenkoviću, na svekolikoj pomoći u realizaciji naših projekata. Republika Hrvatska u posljednjih nekoliko godina u nizu gospodarskih pokazatelja bilježi izuzetno dobre rezultate. Proteklih nekoliko godina nastojimo stvoriti preduvjete da Hrvatska bude od samog početka, a to znači obrazovnog procesa i ciklusa, pa do snažnog gospodarstva i dobrog uvida u europske i globalne trendove, da bude potpuno spremna biti uključena i ukopčena u izazove s kojima se suočavamo u ovako brzo mijenjajućem svijetu sa nevjerojatno brzim napretkom i razvojem tehnologije. Naime, četvrta industrijska revolucija, kao što i piše u ovim vašim dokumentima o regionalnom centru kompetentnosti, mijenja zanimanja, mijenja radna mjesta, vodi nas u jedan svijet budućnosti u kojem već jesmo i nastojimo ga prepoznati i njemu se prilagoditi. I zato vam zaista čestitam na ovom projektu koji je u biti partnerstvo između i Velike Gorice i Samobora i Dugog Sela i Zagrebačke županije, ali naravno države, svih resora koji su uključeni, Ministarstva znanosti i regionalnog razvoja, u konačnici gospodarstva, jer je ovako ulaganje u strukovno obrazovanje baš u ovim područjima jasan pokušaj da osnažimo taj magični trokut između obrazovanja, gospodarstva i državnih institucija. Ovo je pravi primjer, stvarate nove generacije mladih ljudi koji će, zahvaljujući znanjima koja će steći u regionalnim centrima kompetentnosti, izlaziti na tržište rada puno kvalitetnije nego što su to imale prigodu njihove generacije prije njih. Ja ću sebi ovo jednu postaviti. Gotovo je, možemo zapisati. Bravo, čestitam. Visoka delegacija ide u razgledavanje onoga što su učenici pripremili. Kolegice i kolege, samo nježno i oprezno u dogovoru su protokolom. Hvala. U mašinskoj obradi kupujemo šažerot 31 vrla gore, znači dobro do metala, 5 osi, znači bar za ovo djelo desno i još to ponovno se može vidjeti. Uređaj sve kontrolira, vrlo precizno, dosta tinke mikrona, šika na kupno. A svaki ovak jedan bor jako puno košta, po par stotinjaka eura, kako bi isto mogli sami sebe obsnabljati, a s druge strane ponuditi tržištu ovaj...